Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav i dobrodošli u novo izdanje emisije Aktualno. Večeras je naša tema zaštita okoliša, a s nama u studiju su dva gosta. Počeo je dobroveče gospodinu Mihajlu Zmajloviću, ministru zaštite okoliša i prirode. Dobroveče. I gospodinu Svenu Milleru, direktoru Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Dobroveče vama. Naime, u minulom vrijeme predstavljali ste projekte energetske učinkovitosti u zgradama i obiteljskim kućama, te druge programe u okviru kojih je moguće ostvariti sufinanciranje iz fonda. Za ovu godinu predviđeno oko 600 milijuna kuna za 36 projekata, odnosno javnih poziva i natječaja. Gospodine Zmajlović, zašto su uopće važni ti projekti energetske učinkovitosti? Pa oni su važni iz tri razloga. Prvi je da kroz energetsku obnovu, primjerice obiteljske kuće, što znači da ćemo zamijeniti stolariju, fasadu, izolaciju krova, poboljšati dakle izolaciju kuće, utječemo na poboljšanje kvalitete stanovanja, kuće ugodnije za stanovanje. I druga korist je to što nakon takve investicije, pogotovo kod starijih kuća, imamo uštedu u potrošnji energije između 40 i 60%. I treća važna stvar je zašto taj novac je korisno investiran, jer taj novac zapravo čuva radna mjesta, odnosno generira nova, jer taj posao treba neko i odraditi. To su građevinske tvrtke, obrtnici, ugradit će se dio i opreme koja se i proizvodi u Hrvatskoj i tako dalje. To su tri najvažnije razloga zašto imamo te programe, a naravno krovni razlog je i osnovni razlog je što želimo utjecati na smanjenje ukupne potrošnje energije u Hrvatskoj, odnosno kroz te mjere energetske učinkovitosti zapravo provodimo politiku ublažavanja klimatskih promjena. Dakle, klimatske promjene nisu više nešto što se događa negdje drugdje u nekim drugim državama, to je ono što se događa danas i kod nas i zato i mi kao društvo moramo djelovati. I upravo iz tog razloga smo si postavili određene ciljeve po pitanju energetske učinkovitosti, smanjenje potrošnje energije i svaki ovaj program koji je vlada donijela, a to su 4 važna programa, program energetske obnove obiteljskih kuća, više stambenih zgrada, komercijalnih zgrada i program energetske obnove ovih javnih zgrada, dakle to su škole, vrtiće i tako dalje. Tim programima vlada zapravo i mjerama koje je propisala želi utjecati na smanjenje ukupne potrošnje energije i povećanje energetske učinkovitosti u ova 4 sektora. Odnosno sačuvati onu našu prirodu, našu zemlju za ugodan nastav života. To je krajnji cilj. Gospodine Miller, Fond za zaštitu okoliša i energetske učinkovitosti, često onako nemamo percepciju uopće što radite, koji su vaši zadaci, koji su planovi? Pa evo, fond upravo služi kao spona između mogućnosti financijskih naših građana, gradova, općina, poduzetnika i onoga što je rekao ministar Zmajlović, propisa, direktiva i opći smjernica razvoja u, recimo, zaštiti okoliša. Znači, fond pomaže na neki način da se financiranjem projekata i ovih programa upravo ostvariti ciljevi energetske učinkovitosti, zaštite okoliša. Moram napomenuti, fond nije na proračunu Republike Hrvatske. Fond se ne financira iz poreza građana. Dosta bitno za reći. Fond se financira iz prihoda koje uplaćaju oni koji onečišćuju okoliš i velikom mjerom se financira od trgovina emisijskim jedinicama na europskoj burzi. Također, fond ima ovlaštenje i da posreduje u pripremi projekata koji se financiraju iz sredstava kohezijskih fondova Europske unije. Prema tome, mi smo kanal kako financijska sredstva značajna usmjeriti upravo programe i provedbu programa vlade i mislim da to, eto, ove godine ćemo sigurno na jedan uspješan način napraviti, nastaviti ono što smo prošle godine u značajnoj mjeri započeli. Ili možemo znati koliko imate djelatnika, uposlenika? 249. Naime, fond djeluje u širokom dijapazonu. Od toga da upravlja posebnim kategorijama otpada, regulira kako se sakupljaju otpadna vozila, 5 boce, onaj poznati depozitni sustav gdje ljudi za pola kune vraćaju flaše, time upravlja fond. Mi to subvencioniramo, kontroliramo, provodimo, kontroliramo na terenu. Znači, 100 ljudi se radi samo u posebnim kategorijama otpada, takvih je 7 i stvarno svaka zahtijeva vrlo radno intenzivan posao. Drugi dio fonda se bavi naravno više ovim programima energetske učinkovitosti, zaštite okoliša, zaštite prirode. Znači, pokrivamo stvarno široki dijapazon koji se naravno poglavito vodi pod patronatom resornog ministarstva zaštite okoliša, ali vrlo usko surađujemo i sa ministarstvom graditeljstva i sa ministarstvom gospodarstva. Znači, stvarno pokrivamo jedan široki dijapazon. Ministre Zmajlović, da li su uopće građani upoznati sa tom višestrukom koristi za energetsku učinkovitost, ovo što sve radite i za okoliš i za građani i za gospodarstvo, ili možda edukacija na nekom malom nivou?
Pa upravo i sve ovo što radimo i ovaj road show, drugim rečima, posjećivanje gradova, organiziranje javnih tribina koje su namijenjene građanima, upravo je svrha te komunikacije da približimo građanima i objasnimo im zašto je to važno i koje su koristi. Iskustvo je dosadašnje da je veliki interes građana, građana interesira, na koji način mogu koristiti poticaje da obnove svoju kuću. Ti poticaje nisu mali, oni se kreću između 40 i 80%, ovisno o tome gdje se obiteljska kuća nalazi, odnosno na kojem području, koji je indeks razvijenosti, dakle za otoke i manje razvijene krajeve. U Hrvatskoj naši poticaje su i do 80%. Interes je velik. Ono što želimo poručiti građanima je da pored glavnog cilja da želimo smanjiti pritisak na okoliš, dakle zaštita okoliša to je glavni cilj, ali ovdje kroz ove mjere imamo i direktne izravne koristi. Nakon obnove kuće imamo uštede na režijskim troškovima, na troškovima energije i zato je ovaj program i ovi pozivi koje fond raspisuje su izuzetno važni jer možemo na vrlo brz i jednostavan način učiniti korisnu stvar, poboljšati uvjete stanovanja, smanjiti troškove, a i učiniti nešto dobro za okoliš. Da. Osmir Miller, vidimo ovih minulih godina građani osim tih obnova fasada, za što su još bili zainteresirani? Što su tražili od vas da im pomognete da bi dalje sačuvali okoliš? Uglavnom to dijelimo dvije osnovne grupe. Jedna je ta energetska učinkovitost, a to su fasade, izolacije krovova, zamjena stolarije, vrlo intenzivan program. To svi prepoznaju kao neposredna korist. To je jasno, fizički ne izlazi energija i toplina iz objekta. Također, to su dizalice topline, znači kad cijevima zagrijavamo kroz zemlju vodu koja onda služi za dogrijavanje, grijanje prostora, hlađenje prostora itd. Imamo ugradnju solarnih korektora, fotonaponskih ćelija na krovu, ugradnja peći na pelete, znači na bio gorivo. Znači, na neki način potičemo cijeli dijapazon tih mjera i one su jedna s drugom spojive i što više ih odjednom primijenimo, to nam je ušteda naravno i veća. Mi se Zmalović, znamo da sad za 2015. godinu ste osigurali sredstva za sufinanciranje i do 10.000 projekata energetske obnove obiteljskih kuća. Odakle novac i tko će uopće moći sudjelovati u tim natječajima i javnim pozivima? Prošle godine program isto tako se provodio i oslanjao se na gradove i općine. To znači da su se gradovi i općine javljale na natječaj fonda i onda su morali ponuditi svojim građanima, dakle na svom području, mogućnost da iskoriste taj poticaj. Nažalost, ta dinamika provedbe programa putem gradova i općina nije bila dobra, nismo zadovoljni sa time i upravo zato od ove godine to mijenjamo. Građani će se izravno javljati fondu. Zbog toga što od 555 gradova i općina u Hrvatskoj, samo 180 općina i gradova je ponudilo svojim građanima mogućnost da koriste poticaj. Dakle, svi ovi ostali, više od 50% ljudi u Hrvatskoj nije moglo koristiti poticajna sredstva. Novac je bio osiguran preko 160 miliona kuna u Fondu za zaštitu okoliša. Cilj nam je bio 10.000 obiteljskih kuća. Preko gradova i općina ugovoreno je nešto više od 1.000 obiteljskih kuća. To je vrlo niska realizacija, zato ove godine idemo u promjenu modela. I pojednostavit ćemo i dokumentaciju i način na koji se može ostvariti poticaj, a da pri tome ne ugrozimo kontrolu namjenskog korištenja sredstava. Dakle, važno nam je da svaka kuna završi tamo gdje je trebala završiti i da se svaki taj projekt može kontrolirati i da na kraju krajeva postignemo efekt, a to je energetska učinkovitost, odnosno smanjenje potrošnje energije. A odakle novac osiguran? Ipak se radi o 600 miliona kuna. Novac je osiguran jednim dijelom iz sredstava, temeljnih sredstava fonda. Najvećim dijelom za ovu godinu osigurano iz takozvanog sustava trgovanja emisijskim jedinicama. Dakle, od kad smo ušli i u Europsku uniju, dio smo jednog takvog sustava gdje Hrvatska ima određenu kvotu emisijskih jedinica. To je jedna vrsta vrijednosnih papira koju kupuju na tržištu onečišćivači, oni koji imaju emisije iznad dopuštenih vrijednosti. I onda mi kao država putem dražbovatelja, a to je fond, prodajemo te emisijske jedinice i iz tih prihoda smo dužni financirati ovakve projekte koje onda smanjuju opterećenje na okoliš, područje energetske učinkovitosti i gospodarenje otpadom, općenito zaštite okoliša. Zašto mislite da je tako bio loš učinak jedinica lokalne samouprave? Da li se nisu snašli možda za ovakve javne pozive i natječaje ili možda nešto
su drugi spriječili? Ima puno razloga, od onih subjektivnih do kvalitete lokalnih čelnika, njihove ambicioznosti, agilnosti s jedne strane, do onih objektivnih gdje neke manje općine možda nisu imali dovoljno kapaciteta da se prijave, da pripreme natječaje, da se prijave u fond, osiguraju tu uslugu svojim građanima. Dakle, bilo je puno razloga, no ono što je najvažnije, nažalost, pola građana u Hrvatskoj je ostalo bez tog prava i zato to mijenjamo. I plan nam je ove godine 10.000 obiteljskih kuća da uđu u taj sustav, da građani ostvare taj poticaj i takvu dinamiku namjeravamo pratiti i sljedeće godine. Gospodin Miljar, kako će sve ići sada preko fonda, znači već sada će biti za 10.000 obiteljskih kuća, ali vjerojatno očekujete puno više građana koji se žele aktivirati u svemu tome. Što im treba za sve? Naime, uvijek pričamo o tom, papirologija je najveći problem, odnosno vlasništvo. U Hrvatskoj je teško imati kuću 1/1. Pa ja ću podijeliti taj program obnove u dvije osnovne skupine. Jedna su ove obiteljske kuće koja kreće početkom ožujka, znači to su do 3 stambene jedinice, ljudi već znaju da se trebaju pripremati za taj projekt. Naravno, ovaj drugi su obnove više stambenih zgrada. To su upravo zgrade prvenstveno u urbanim sredinama gdje se javljaju upravitelji zgrada kod nas i vrlo su visoki intenziteti. Dokumentaciju smo nastojali pojednostaviti maksimalno. Stvarno izlazimo u susret, ali opet ne možemo javni novac ulagati u nešto što nije legalno. Znači, tražimo minimum, tražimo da je objekt legalan, da je legalizacija, ako nije pokrenuta, da se pokrene i da se završi. Kada je završena, onda je to objekt koji se može prijaviti. Da ima dozvolu, da ima lokacijsku, građevinsku, da je na neki način legalizirano i da se koristi. To nam je bitno. I da možemo identificirati vlasnika čiji je objekt, da onda suglasnost da se taj objekt na neki način uredi. Naravno, problem sa zemljišnim knjigama, problem sa neusklađenosti katastra, jedan problem koji je, eto, naročito u Dalmaciji dosta dolazi do izražaja. Nažalost, mi ne možemo tu improvizirati. Radi se o javnom novcu, može ići samo u legalne objekte. Ja stvarno apeliram i na lokalnu samoupravu koja provodi i postupke legalizacije, i postupke uknjižbe, i usklađenje katastra sa zemljišnim knjigama, da stvarno intenzivira svoj rad i da omogući građanima da apliciraju na naše programe. Mi ne možemo utjecati na taj lokalni dio provedbe legalizacije, niti uknjižbe, ali eto, imamo dobrih primjera u Dalmaciji, imamo općina i gradova koji intenzivno sudjeluju, a imamo ih isto što kaže ministar, koji jednostavno im to nije primarno i ne vide tu vjerojatno nekakvu svoj cilj. Koliko će sve vam otežati to poslovanje? Naime, imate nešto više od 200 djelatnika. Kad sad dođu svi te prijave i želje da sufinancirate, na primjer, obnovu moje kuće, moje fasade, kako ćete to riješiti? Kojim tempom? Jel očekujete zagušenje ili relativno brzo? Ma, naravno da mi unaprijed govorimo o pripremi naših kapaciteta za ovo. Naravno da ćemo vrlo vjerojatno na privremeni neki radni odnos uzeti nekoliko dio, ajmo reći, mlađih stručnjaka koji inače s nama surađuju kao i za vrijeme studija i tako dalje. Znači, neće to biti neko radno opterećenje koje bi sad značilo ogroman povećanje broja zaposlenika u fondu. Dapače, bit će jedna, ajmo reći takozvani task force, znači jedna specijalna skupina mladih ljudi koje će uz mentore, a njih već imamo, obrađivati zahtjeve. Ali ne samo to, danas postoje moderne metode, nije sve faraonski način 100.000 ljudi, nego imamo pristup takav da ćemo imati i e-prijavu, znači putem online-a, imat ćemo na neki način sustav skeniranja i verifikacije dokumentacije za koje ne treba toliko radno intenzivnog pristupa, razumijete? Znači, i mi se moderniziramo, nismo birokratska ustanova koja udara žigove, nego nastavimo brzim metodama, brzom obradom izaći u susret. Lani smo to napravili sa poticanjem hibridnih električnih automobila gdje su ljudi de facto dobivali sredstva ne izlazeći iz dnevnog boravka. Znači, i to se može. To je, mora reći, lijepa informacija. Svi smo naučili šetati od vrata do vrata. Nećete trebati. Ministre Zmajlović, u ovom novom projektu zaštite okoliša i energetske učinkovitosti za 2015. godinu, novitet je turistički sektor. Naime, sada pružate mogućnost koja je namijenjena, znači, vlasnicima hotela, kampova, apartmana i ugostiteljskih objekata. Što je za njih potrebno? Pa, potrebna je naravno dokumentacija, projektna dokumentacija kojom se zapravo govori o kojoj investiciji se radi, u što ulažiti i tako dalje. Prošle godine se uočio jedan nedostatak zapravo da, pogotovo u Dalmaciji gdje postoje obiteljske kuće koje su jednim dijelom i u funkciji turizma, odnosno iznajmljivanja, one nisu mogle koristiti poticaj, zato smo išli sa ovim programom kojim su obuhvaćene i takvi slučajevi, dakle iznajmljivači, apartmani, one obiteljske kuće koje imaju pretežito
prostor, svoju površinu koja služi za turizam, za iznajmljivanje, mogu koristiti sredstva iz ovog programa obnove komercijalnih zgrada. Dakle, ova sredstva su namijenjena i hotelima, kampovima, za sve ove mjere koje vrijede iz obiteljske kuće. Dakle, to je obnova fasade, dakle, pojačanje izolacije, krova, dizalice topline, sve što je vezano za sustave i hlađenja, solarni paneli, dakle, fotonaponske ćelije, svi ti projekti će se podržavati kroz ovaj program. U kojem omjeru ćete dati, znači, vlasniku nekog hotela ili autokampa ili, ne znam, vikendice, da on sudjeluje u cijeloj toj priči i nepovratna sredstva? Koji je to omjer? Sredstva su isto tako između 40 i 80%, ovisno o tome gdje se objekt nalazi, na kojem području, ovisno o indeksu razvijenosti. Kod poslovnog sektora se, dakle, je vrlo važno napomenuti da svaka ta investicija povećava efikasnost i poslovanja, dakle, smanjuje troškove, zato očekujemo isto tako veliki interes i da ćemo kroz te mjere poboljšati s jedne strane i energetsku sliku, a s druge strane i efikasnost poslovanja takvih poduzeća. Ono što ste rekli, uštede, ali tako, ali i zaštita okoliša. Gospodin Miljer, spomenuli ste sada da je lani bilo iza kupnje hibridnih vozila, onih na električni pogon. Ove godine također imate u ponudi dosta i takve kombinacije, znači dat građanima opet povlastice i koliko novca? Pa naravno, energetska učinkovitost u prometu ima velikog potencijala. To se manifestira kroz nekoliko naših programa. Ono što je građanima naravno najatraktivnije je upravo kupovanje hibridnih električnih automobila kroz naše poticaje. Za hibride ćemo isto kao i prošle godine davati 30.000 kuna za nabavku takvog hibridnog vozila, davat ćemo 50.000 kuna za takozvane plug-in hibride, to je mješavina benzinskog dizelskog motora sa punjenjem elektromotora, i za potpuno čisto električna vozila dajemo čak 70.000 kuna. To spada u viši rang europskih poticajnih sredstava. Prošle godine smo 450 vozila na taj način subvencionirali. Moram reći da se već 330 njih vozi na hrvatskim cestama. Ostali su u dolasku i za sada nije bilo stvarno nikakvih prigovora. Kažem opet, iz dnevnog boravka, maltene. Mi smo tražili samo ponudu za to vozilo. Odobrili smo, poslali smo vam na kućnu adresu naš ugovor o financiranju. Kad je automobil došao, vi ste ga registrirali, postavili ste fotokopiju prometne dozvole u kojima piše da ste registrirali upravo vozilo za koje ste obećali da ćete ga kupiti, i mi smo vam doznačili na vaš račun novac. To je sve. Moram priznati te kako primamljivo zvuči 70.000 kuna za vozilo. Međutim, hoće li ti davati poticaje za izgradnju postaja za punjenje tih električnih vozila? To je već problem. Čovjek kupi vozilo i nema gdje ga napuniti. Jedna stvar vuče drugu. Naime, punionice spadaju u komercijalnu ipak kategoriju. To spada u domenu trgovanja električnom energijom. Fond ne zadire u taj dio. Postoje firme koje se time bave, postoje projekti koji se već realiziraju. HEP je osnovao jednu svoju tvrtku koja se bavi upravom izgradnjom takvih punionica za električne automobile. Sve više ih viđamo po gradovima. Imamo ih u Koprivnici, imamo ih u Varaždinu, imamo ih sad u Zagrebu, imamo ih i na obali. Ja nisam siguran, u Zadru mislim da postoji jedna. Danas se javljaju nama i gradovi da u garažama svojim javnim stavljaju punionice. Znači, sigurno sa potražnjom će biti i ponuda takvih na tržištu. Naravno, evo, ministar Zmajlović ima isto tako jednu dobru inicijativu kojom ćemo i u nekim nacionalnim parkovima koji su frekventni na putu prema moru također omogućiti postavljanje takvih punionica, da eto, ljudi mogu doći iz kontinenta, ne samo naši, nego i turisti koji dolaze i sa takvim autima. A to je tekako primamljivo. Naravno. Ministar Zmajloviću, znamo da ste napravili sad u sklopu i 36 projekata i za poslovni sektor. Kome je to sve namijenjeno, o čemu se radi? Poslovni sektor, to je namijenjeno prvenstveno turističkom sektoru, to je ovaj program obnove komercijalnih zgrada, no naravno to je usmjereno i na određenu proizvodnju. Dakle, ukoliko se planira unaprijediti određene proizvodne procese, a da time štedimo energiju, i takvi projekti će naići na potporu ovog ministarstva, ali i Fonda za zaštitu okoliša. Znači, radi se o malim, srednjim i velikim poduzećima, ili tako, i to je isključivo za učinkovitiju rasvjetu ili grijanje i elektromotorni pogon. Naime, svi znamo priču da dosta i gradova, ali već ste sad spomenuli nacionalne parkove, želi imati električne bicikle. Je li tu isto pomažete? Naravno, jedan od programa ovih naših prometnog sektora je upravo i nabavka električnih bicikla, nabavka pametnih semafora, to su oni koji dodatno govore kad će se upaliti zeleno ili crveno svjetlo. Imamo naravno poticaje za preinaku vozila na plin ili na električnu pogon. Imamo raznih poticaja i za nabavku sustava
na neki način racionalizacije distributerskih ruta, znači kako da firma neka racionalizira svoju dostavu robe, koliko puta, u kojim ulicama, kojim danu noću. I ono što je jako popularno i nadamo se ove godine da će puno građana se na to javiti, a to je poticanje treninga ekovožnje. Znači tu dajemo isto tako poticaje vrlo jakog intenziteta, gdje će se, lani smo to imali za poslovni sektor i za javni sektor, gdje su se vozači javnog prometa, konkretno iz Rijeke, javili vozači lokalnih gradskog autobusa, njih je bilo 15 na tečaju, nakon toga je autotroler Riječki uštedio 10% na gorivu u busevima koji su vozili ljudi koji su prošli trening vožnje. Znači ide. Evo, ja imam ovdje podatak, naime, da ste do sada sufinancirali za tvrtke, obrtnike ekovožnju, nije do 18% da će to biti, ili tako? 18% je ušteda. Ušteda u svemu tome. A mi financiramo 1000 kuna po tečaju, koji mislim da je košta 1100 kuna. Znači, intenzitet potpore je skoro pa 100%. Ali do 18% je ušteda na gorivu, ako pazite kako vozite, a mi ćemo vam omogućiti da vas ovlašteni instruktori nauče kako se to radi. Ministar Zmajlović, itekako je građanima interesantno kupnja energetski učinkovitijih kućanskih aparata. Meni je znakovito kao domaćici da će mi sutra možda fond ili ministarstvo omogućiti kupnju, ne znam, sušilice, perilice, rublja. Kako, na koji način? Da, to je jedna inicijativa kojom želimo isto tako skrenuti pažnju na to da prilikom kupnje bijele tehnike, takvih uređaja, treba voditi računa o tome kojeg su oni energetskog razreda. Većina nas kada kupuje takav uređaj, onda gleda samo cijenu, gledamo da prođemo što jeftinije, ali ne vodimo računa o tome koliko ta perilica ili sušilica troši struje, koliko troši vode i tako dalje. No, taj energetski razred, ona oznaka, pogotovo ona sa koja nosi oznaku A i 3+, to su najskuplji uređaji, ali oni imaju i najmanju potrošnju energije, električne energije, dakle to se onda kasnije isplati kroz račune. U svibnju idemo sa pozivom gdje ćemo subvencionirati nabavku takvih uređaja, ali samo ovih visokog energetskog razreda, dakle oni koji malo troše, nešto su skuplji, ali će te potpore biti između 500 i 800 kuna i novac je siguran za 10.000 uređaja. Time skrećemo pažnju građanima da vode računa o potrošnji energije, a samim time što ćemo potaknuti nabavku takvih niskoenergetskih uređaja, smanjujemo i potrošnju, ukupnu potrošnju u kućanstvima. Kako ja kao domaćica mogu doći do takvog uređaja? Gdje se trebam prijaviti, što sa kakvim papirima, dokumentima i s koliko novca? Smanjujete mi nešto od 500 do 800, 700 kuna, ili tako? Ali ti su uređaje oko 4-5 tisuća kuna. Pa eto, vi si šta kupujete. Naravno, u svibnju ide natječaj, do sad ne bi išao sa baš svim detaljima, ali isto kao što je sa vozilima jako jednostavno, tako će biti sa ovim, naravno. To su vam, recimo, evo, ja sam neki dan gledao, baš kupujem veš mašinu. Ali vi imate prednost, ili tako? Vi možete sami sebi odobriti. Nemam prednost, nažalost, ja taj potez se neću iskoristiti, s obzirom da je on stvarno namijenjen građanima, prvenstveno lako za mene. Mašina koja ima A i 3+, veš mašina košta 5100 kuna. Naravno, ona je 500-600 kuna skuplja od one niže kategorije. Naši poticaji će ići u smjeru 800 kuna, samim time će biti atraktivnije kupiti tu mašinu. Ono što vam ja savjetujem, pričekajte svibanj, nemojte sad kupovati. Kad objavimo natječaj, tad ćete moći kupiti uz naše poticaje, svi sretni. Kako doći do natječaja, kako doći do poticaja? Javni poziv će biti objavljen, naravno, i u javnim glasilima. Mi ćemo napraviti reklamu za televiziju, naravno, vezano i na taj program, tako da ćete već vidjeti. Komunicirat ćemo to maksimalno prema građanima, isto kao što smo radili sa obiteljskim kućama. Znači, neće biti to komplicirano, neće to biti samo u Narodnim novinama, samo da neki vide, nego ćemo stvarno izaći s tim programom, kao što je rekao ministar u svibnju, urbi et orbi. Znači, 2015. godina će biti itekako dobra za građane Republike Hrvatske. A mi ćemo, poštovani gledatelji, napraviti kratku pauzu, vraćamo se nakon reklamnog bloka. Ostanite dalje uz nas.